Poštovani gledatelji, dobrodošli u Tu oko nas. Pogledajte što smo vam danas pripremili. Utjecaj pandemije koronavirusa na gospodarstvo itekako su veliki, ali i na mentalno zdravlje građana. Saznajte kako ga sačuvati i preživjeti pandemiju. Hrvatski crveni križ volonterskim timom 2019. godine proglasio je dramsku sekciju Kluba mladih gradskog društva Crvenog križa Vinkovci. O nedavno primljenom priznanju za njihov rad razgovaramo s jednim od volontera. Zlatovezi, svijeće, nakit s perlicama, tkanje. Sve to rade članovi udruge Vrijedne ruke. Pokazat će nam kako sami možemo napraviti božićne ukrase. A prije naših tema dana, pogledajmo vijesti. Dobar vam dan, pratite vijesti. Epidemija ne jenjava. U posljednjih 24 sata u Hrvatskoj je zabilježeno 4620 novih slučajeva zaraze koronavirusom. S tim brojem u zemlji gotovo 25.000 osoba trenutno boluje od koronavirusa. Pacijenti s težim posljedicama, njih 2800 na bolničkom su liječenju, a njih 296 za život se bore na respiratoru. Preminule su 53 osobe, izvijestio je Nacionalni stožer. Ništa bolje vijesti ni sa istoka Hrvatske. U Vukovarsko-srijemskoj županiji u posljednjih 24 sata je 215 novih pozitivnih osoba na koronavirus. Najviše novoboljelih je iz Vukovara 41 osoba, te iz Vinkovaca 39 osoba. Preminule su 3 osobe, javlja lokalni stožer. Trenutno je 89 osoba hospitalizirano, a u samoizolaciji je više od 1700 građana. Najgori dan do sada zabilježila je susjedna Osječko-baranjska županija, gdje je 371 novopozitivna osoba, a čak 8 preminulih u posljednjih 24 sata. Do ublažavanja mjera tijekom blagdana vjerojatno neće doći, rekao je za N1 televiziju zamjenik šefa Nacionalnog stožera Damir Trut. Dotaknuo se i novih mjera za trgovine koje na snagu stupaju u subotu. Rekao je da građani mogu dolaziti u trgovine, ali na organizirani i zaštićeni način. Na ulazu u svaku trgovinu mora stajati način ponašanja i koliko ljudi može biti u jednom trenutku u toj trgovini. Dodao je da u redovima ispred dućana, ako su na otvorenom i ljudi drže distancu, to ne bi trebalo biti problema, ali i redovi unutar trgovačkih centara bi mogli biti problem. Osim u trgovinama, u idućim danima više će se pažnje posvećivati i inspekcijama u tvornicama, gdje veći broj ljudi u proizvodnim procesima, najavio je Trut. Od 27. veljače do danas na području istoka Hrvatske obavljeno je više od 4000 kontroli poštivanja mjera donesenih od strane Nacionalnog stožera. Inspektori i ravnateljstva civilne zaštite provjeravaju trgovačke objekte, kafiće, domove za stare i nemoćne, trgovine. Najčešće zabilježene nepravilnosti odnose se na maske. Pravilna upotreba maske, znači to ne govorimo za osoblje, znači nego obično kupci, korisnici nekih usluga imaju masku, ali je koriste nepravilno. Znači. Predsjednik Hrvatskog sabora Gordan Jandroković izrazio je uvjerenje da se lockdown u obliku kakav je bio proljetos više neće dogoditi, a potvrdio je i kako je spreman cijepiti se protiv koronavirusa. Potpuno zatvaranje više nije opcija, to bi se dogodilo kad bi brojke išle u velike visine, no nadam se da se to neće dogoditi i da ćemo postojećim mjerama uspjeti zaustaviti povećanje broja zaraženih i umrlih, rekao je predsjednik parlamenta za javnu televiziju. S
sport. Iako je natjecanje hrvatskih malonogometnih drugoligaša prekinuto, vrlo brzo je stigla nova odluka koja poništava onu prethodnu. Epilog svega, klubovi ipak još neće na zasluženi odmor. Dva vinkovačka predstavnika odigrat će ukupno 3 susreta, jedan danas i 2 u nedjelju. Na parket će prvo Aurelija, u Valpovu je zakazan za ostali susret sa Malom Ljekarom, a početak je u 20 sati i 45 minuta. U nedjelju Aurelija ponovno gosta, malonogometnik klub Vinkovci, učilište Studium domaćin. U Vinkovce stiže težak protivnik, prvoplasirani Brođani. Aurelija će put Požege, očekuju ih Autodijelovi Tokić. I o vremenu. Sutra nas u unutrašnjosti očekuje oblačno prijepodne i maglovito vrijeme, a mjestimice je moguća rosulja. Jutarnja temperatura zraka od minus 2 do 3, a najviša dnevna na kopnu od 3 do 7 Celzijevih stupnjeva. Pratili ste vijesti. Hvala što ste bili s nama. Ostanite i dalje uz naš program. Doviđenja. Utjecaj pandemije na koronavirusa na cjelokupnu situaciju, odnosno na zdravstveni sustav i ekonomski sustav, dobro su nam poznati. No što je s našim mentalnim zdravljem? Kako ona utječe na naše mentalno zdravlje? O tome danas razgovaramo s našom današnjom gošćom, kliničkom psihologinjom Anom Majdančić. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, hvala vam na pozivu. Eto, recite nam kako to na naše mentalno zdravlje utječe pandemija koronavirusa. Koje su to najčešće psihološke pojave koje su u ovom trenu poznate? Možda je za početak važno napomenuti da zapravo ova cijela situacija ima obilježja krizne situacije koja je, znači, nepredvidiva nama, nepoznata. I onda zbog toga u nama izaziva niz nekih neugodnih emocija. Straha, tuge, možda i bijesa, ljutnje, neke nelagode. To sve je prisutno u svima nama. Znači, svako od nas će odreagirati sa nekom takvom emocijom. Ja mislim da ne postoji čovjek na planeti kojem je baš, eto, sve jedno što se trenutno događa. Ali ono što je važno naglasiti, da vrlo mali dio svih nas će razviti neki konkretni poremećaj na temelju ovoga. To će ostaviti neku posljedicu, ali ne nužno razviti kod nas poremećaj. Znači, dio ljudi će možda razviti neki panični poremećaj, ali će se toliko bojati šta će se dogoditi sa mnom, ne mogu to izdržati, ne mogu disati, ne mogu više podnijeti te misli oko toga što će biti. Dio ljudi će možda razviti depresiju zbog toga što na neki način se udaljujemo od socijalnih kontakata jer ne možemo se družiti više na način na koji smo navikli. A dio ljudi će možda razviti i opsesivno-kompulzivni poremećaj, jer će puno češće prati ruke, puno više čistiti, puno više brisati, opet zbog straha da ne bi se zarazili. Dio ljudi čak po nekim novim smjernicama će možda razviti i posttraumatski stresni poremećaj, u smislu da neće moći spavati, da će se preznojavati, buditi s različitim mislima o toga hoće li se razboliti, hoće se neko od njegovih bližnjih razboliti. I naravno, dio nekih poremećaja koji su inače prisutni, psihotičnih, koji će možda ovu cijelu situaciju uklopiti u neke svoje simptome. Kako na te sve osjećaje, te svakodnevni strah, osjećaj bespomoćnosti, to što nas svaki dan nekako optereti taj broj vijesti, u vijestima, kako na to utječe upravo to? Znači, svakodnevno izvještavanje konstantno na svim portalima, u svim medijima mi čujemo o broju zaraženih, o porastu, o broju umrlih, o svakoj promjeni, o cijepljenju, o svemu. Kako to utječe na razvijanje takvih nekakvih pojava? Pa ne utječe na sve nas isto. Znači, užasno je važno za nas sve da imamo informaciju. Znači, bez informacije bi tek bili izgubljeni. Važno je da znamo od kuda ta informacija dolazi, je li ona točna. I onda je važno da poznajemo sebe i vidimo u kojoj ćemo to, na koji način ćemo mi konzumirati to. Hoću li ja čitati te vijesti o tome svaki dan?
ili ću čitati svaki sat, ili ću ići provjeravati točno u kojoj županiji koliko oboljelih iz minute u minutu, ili ću se informirati jednom tjedno, jednom dnevno. Što me zanima o cjepivu, što ću čitati o cjepivu, otkud te informacije dolaze. Ali za nas, kako bi dobili taj jedan osjećaj kontrole koji nam je užasno važan u ovoj situaciji, važno je imati informaciju. Ali kažem, nećemo je svi imati potrebu dobiti u jednakoj količini. Ali može li taj neizmjeran broj informacija, jer danas u medijima sve, odnosno putem interneta možemo saznati apsolutno sve i otići na drugi kraj zemlje. Može li to isto negativno utjecati? Jer smo sada preopterećeni. Da. Ja mislim da čak jedno vrijeme išao apel prema medijima da se to uoblikuju informacije i na koji način da se uoblikuju. Jer kod ljudi se počela stvarati jednako masovna histerija. Jel, šta će sad s nama biti, to se svuda događa. I onda se zapravo stvorila jedna stigma prema toj bolesti. Aha, ono, ako se zaraziš, sad će, sigurno će ti biti loše. Znači, razvili smo jednom film da je to neka bolest od koje ću ja sigurno onda završiti tamo u bolnici, pa sigurno na kisiku i sigurno na respiratoru. Ja moram i gledateljima reći da smo svi bili, većina nas je bila u školi i kad tamo profesori otvaraju imenika, danas elektronske otvara, a sigurno će mene. Dobro, znači to je neki način na koji mi inače razmišljamo kad je situacija nelagodna. Dobro, ali nemojmo dopustiti da ta misao, a sigurno će sad to meni i sigurno će meni najgore, da nas povede da će se to stvarno tako i dogoditi. Ne, to je misao koju mi imamo. To ne znači da će se tako izrealizirati. Dosta je i kontradiktornih informacija, lažnih, netočnih, čak nekad i opasnih. Kako to razlučiti? Imamo primjer, neću navesti ime tekućine, ali tekućine za koje se govorilo da liječi koronavirus ili da vas čuva od koronavirusa, nakon što su je popili, nekoliko ljudi je čak umrlo. Kako spriječiti da se to dogodi? Pa ono što je jako važno, to znati ko prenosi tu informaciju i provjeriti. Znači, provjeriti sa nekim ko je stručan, sa nekim ko uistinu se bavi tim stvarima. Znači, pitati svog liječnika opće prakse, pitati nekoga tko je u direktnijem odnosu sa bolestima, sa općenito sa liječenjem. Da li ću ja sad izliječiti ako, ne znam, uzmem neki prirodni lijek ili popijem nešto. Mi ljudi smo skloni tome. Volili bi pronaći neki magični lijek i ne koristimo sad samo u ovoj situaciji. To ja sam sigurna da puno nas, pogotovo u ovim krajevima, će koristiti dobrobit rakije i kupusa i svega nečega što mislimo da nam pomože. Istu ne mora stvar, nužno biti točno. Tako je, ne mora nužno biti točno. Istu tu stvar radimo sad i s ovom bolesti. Dobro, ništa drugačije. Jel? Samo, kažem, neki potezi mogu biti po život opasni. Jel? To je neka vrsta uljevanja sigurnosti samome sebi. Tako je, sebi. To je način, neka vrsta obrane. Jel? Način na koji ću se ja osjećati sigurnije. Ako ja znam šta trebam napraviti i to će mi pomoći, pa onda sam siguran. I onda će mi biti lakše. U ovoj situaciji zanimljivo je da teorije zavjere postale su poput fenomena. Znači, one su se toliko proširile, svakodnevno čujemo neku novu. Što je to u teorijama zavjere? Mogu li one biti nekakav ukidač za nekakve psihološke probleme? Sigurno da mogu. Znači, teorija zavjera sama po sebi. Znači, da ja imam uvjerenje da postoji neka ideja zašto se to sada događa, tko je to poslao, s kojim ciljem. Vezano za COVID je jako puno teorija zavjere i one se jako brzo šire. Upravo iz tog razloga što ljudi trebaju osjećaj kontrole. Ako ja znam kak je to sad, znaš, pa meni je onda lakše. Lakše mi je nekako to sebi objasniti. Jer ako ne znam, ostajem opet u toj poziciji bespomoćnosti. A mi smo se jako razmazili sa ovim životom trenutnim, nekim kojim smo živjeli do ove pandemije. Živjeli smo dosta brzo i dosta smo se oslanjali na razno razne aplikacije, medije. Recimo, jedna benigna stvar, vremenska prognoza. Nije više bilo dovoljno jel pada kiša ili sija sunce, nego ako pada kiša, koji sat pada kiša i koliko te kiše pada? Dobro, znači i sad imamo situaciju u kojoj ne znamo šta će biti i ne znamo kako će biti. I nažalost smo se malo razmazili, smo se da ne znamo u situaciji sada biti strpljivi, čekati i prilagoditi se. Nego onda podlježemo, možda je to zbog ovoga, zbog onoga, možda je to poslano. Nažalost, dio tih teorija zavjere dolazi od ljudi koji imaju neke loše namjere, da bi jednostavno stvarali kaos. Neki dolazi možda iz nekih političkih smjerova, a neki dolazi jednostavno od nekih ljudi koji su skloni filozofskom načinu razmišljanja i određenu ideju pokušavaju uklopiti u neke postojeće teorije. To kod ljudi može izazvati onda i neke poremećaje u smislu da se zabrinu, da promijene svoj način ponašanja i da postanu nefunkcionalni. Može li to za njih biti
opasno za njih i za okolinu. Pa može, zamislite da sad vas neko uvjeri da više ne izlazite van, je li to opasno i da ćete umrijeti ako izlazite van. I odlučite boraviti samo u zatvorenom prostoru i ne izaći više nikad iz svoje kuće. Da, to bi mogao biti zapravo jako veliki problem. Da. Pogotovo zato što i rekli ste i sami da to je sada uz COVID vezano mnogo teorija zavjera, da, raznih, koje i na prvi pogled zapravo možda možemo procijeniti da nisu istinite. Da. No, kod teorija zavjere, znači, užasno je važno to da znate tko je autor te teorije, koje informacije on nudi, zašto ih nudi. Znači, ako ćete ih već ići čitati, baviti se njima, pa ajmo ih onda istražiti do kraja radi sebe samoga. Dobro, pa ćemo onda odlučiti, ok, jel ćemo je prihvatiti ili ne. Ali ne automatski neku informaciju uzeti kao zdravo za gotovo i ne biti kritičan. Jako, jako važno biti kritičan u ova vremena prema svim informacijama koje dolaze do nas. Pogotovo informacijama koje čujemo kako je tamo neko onaj obolio, pa kako je njemu bilo, pa šta se sve to njemu dogodilo. Pojačavamo si taj neki strah i osjećaj nelagode i još više stvaramo tu jednu paniku oko toga šta ću ja ako obolim. Da, i tjeskobu. Tako je, da. A kako svakodnevna tjeskoba naravno može izazvati neke druge probleme? Kako prepoznati da to postaje problem koji zahtjeva stručnu pomoć? Mm-hmm. I što onda? Kome se obratiti? Okay. Jer to je isto vrlo često pitanje. Mm-hmm. Oni koji trebaju pomoć, kome da ja sada, što da ja kažem, kome? Ok. Znači, prvo, tjeskoba, odnosno neka ta napetost, neki strah, to je nešto što je prirodno i nešto što je dobro da imamo. Jer ta tjeskoba nas zapravo čini opreznima. Ali kada ona pređe jednu razinu, onda više nismo oprezni, nego počinjemo toliko imati jedan kaos od misli, postanemo panični. I zapravo ono što možemo napraviti je promatrati sebe i gledati jesmo li mi funkcionalni. Znači, ukoliko smo funkcionalni, uspijevamo obavljati unatoč tome što smo tjeskobni u strahu, što imamo neke misli, a što će biti, kako će biti, ali ipak uspijevamo obavljati svoj posao. Ipak uspijevamo, ne znam, evo doći kod vas, održati tu sad s vama neki razgovor, otići u trgovinu, otići na posao. Ako smo funkcionalni, ok, ali ako primijetimo da se sve češće brinemo, da ne možemo obavljati stvari ko prije, da imamo problema sa spavanjem, da smo sve razdražljiviji, da smo neugodni možda u odnosu sa bližnjima, to bi bio trenutak kad potražiti pomoć. Trenutno je dostupno niz telefonskih linija od Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, od Hrvatskog psihološkog društva gdje se možete javiti, gdje će vam se javiti stručnjak i porazgovarati o tome što se s vama događa. Ili se možete direktno javiti u Vinkovcima, Vukovaru, Osijeku, bilo gdje, na odjel za psihijatriju, zatražiti konzultaciju sa psihologom, sa psihijatrom i porazgovarati je li to sada što se meni događa poremećaj ili je to zapravo dio simptoma koji se očekuju i koji su kod svih prisutni, ali nismo svi jednako fleksibilni u tome da se tome prilagodimo. Ne nosimo svi jednako strah, ne nosimo svi jednako tugu. Da, razumijemo. I još evo za kraj, kako, ako izuzmemo stručnu pomoć, kako sami sebi možemo pomoći? Mm-hmm. Kako te nekakve posljedice pandemije možemo smanjiti, posljedice na mentalno zdravlje naravno, smanjiti i nekako sebe ojačati? Mm-hmm. Možemo puno toga napraviti, djelovati u smislu neke prevencije da ne razvijemo nešto. Znači, ono što je svakako važno, stvoriti neku novu rutinu. Puno ljudi sad radi od kuće. Puno radi od kuće, ima djecu koja isto rade od kuće ili mi škola online. Prilagoditi se tom nečem novom. Vidite, ok, pa kako će to izgledati moj današnji dan? Jako je važno da budete blaži prema sebi. Ne možemo biti jednako učinkoviti ako je sve drugačije i sve je novo. Probat se pokrenuti malo u fizičkom smislu. Neka fizička aktivnost izuzetno bitna u ovako stresnim situacijama koje dugo traju. I pronaći nešto što vas opušta. Nešto gdje se možete odmaknuti i guštati u nečemu. I ono što je jako važno u ovakvim situacijama, podijeliti s nekim kako se osjećate. Znači, mi, savjet je da se ne okupljamo u velikom broju, ali dalje se možemo družiti na nekom razmaku i pričati s nekim. I ono što je jako meni osobno važno napomenuti, mlađe generacije su sklonije tome, kada ste s nekim, probajte biti prisutni u tome. Dobro, a ne recimo većina bude možda na mobitelu. Onda ste odsutni iz tog odnosa i ne dobijete ono što je ljekovito, lječidbeno u psihološkom smislu kad se s nekim družite. Drugog čovjeka, da. Tako je. Dobro. I evo, ja bi nekako i poslala jednu poruku svi oni koji su dovoljno hrabri da onda i planiraju a što će kad sve ovo prođe.
Da, to je zapravo jako dobra poruka. To se svi moramo zapitati. Hvala vam na razgovoru. Hvala vama. Hrvatski Crveni križ povodom Međunarodnog dana volontera nagradio je jedan dramsku sekciju Vinkovačkog Crvenog križa. Pa pogledajmo prilog o njima. U kategoriji volonterskog tima godine nominirani su bili timovi Crvenog križa gradskih društava iz Donjeg Miholjca, Valpova, Osijeka, Trogira, Gospića, Ivanić grada i Garešnice. Veliko hvala svima nominiranima. A u kategoriji volonterski tim godine priznanje je dobila dramska sekcija Kluba mladih Gradskog društva Crvenog križa Vinkovci. Biti volonterskim timom godine veliko je priznanje i pokazatelj da postoje mladi ljudi koji svoje slobodno vrijeme provode dajući se zajednici u kojoj žive. Čestitajući im na priznanju, vinkovački gradonačelnik Ivan Bosančić istaknuo je važnost njihova volonterskog rada. Ono što su radili i prema djeci i prema svima ostalima pokazali su da naša mladost vinkovačka ima razumijevanja, da ih nije ovaj nekakav brzi, novi, globalni svijet odvukao u nekim drugim pravcima, nego ih čvrsto drži na tlu. Tako su primjerice u predbožićno vrijeme prošle godine u razdoblju od 2 tjedna predstavu pod nazivom Čarolija Božića izveli 30 puta na 30 različitih lokacija. Tijekom 2019. godine nagrađeni volonterski tim prikupio je čak 588 volonterskih sati. Prava nagrada je sve ono što mi doživimo na ovim predstavama i na ostalim volonterskim aktivnostima u kojima sudjelujemo, a ovo vjerujem da će biti motivacija i za ostale koji još nisu dio našeg tima da nam se pridruže. Kao što su to učinili mnogi, jer sudeći prema brojkama, volonterska obitelj Gradskog društva Crvenog križa Vinkovaca velika je i broji 616 članova. U samom klubu aktivno je 80 volontera. Nas posebno raduje da se svake godine uključuje sve više i više volontera. Evo, imamo velike primjere zapravo da se uključuju mlađe braća i sestre svih naših volontera koji su do sad bili, ali imamo i obrnuti proces da na temelju onih pozitivnih iskustava što njihove kćeri i sinovi dožive radeći volonterski u Crvenom križu, u volonterski rad se uključuju i njihovi roditelji, majke i očevi. Poznato je naime da volontirajući razvijamo socijalne vještine za koje se ponekad čini da su izgubljene, kao što su empatija, solidarnost, tolerancija. Također, vrlo važna stavka kod volontiranja je osjećaj veće pripadnosti lokalnoj zajednici, ali i određenoj grupi ljudi. A s nama je jedan od volontera nagrađene dramske sekcije, Jakob Zucić. Dobro nam došao. Evo, ti si taj koji je primio nagradu. Kakav je to osjećaj bio? Pa prije svega, lijepo je da sam bio predstavnik, to je definitivno jedan odličan osjećaj. Tako se namjestila situacija da sam jednostavno u to vrijeme bio u Zagrebu jer trenutno tamo studiram i s obzirom na mjere koje su trenutno na snazi nismo se mogli svi naći ondje da bismo to lijepo obilježili, no naravno da će biti prilika kad će se to moći izvesti, a ovako sam vrlo radostan što sam mogao iz prve ruke svjedočiti jednom udostojavanju našeg rada i drago mi je da sam uopće bio dio toga. Jednom velikom priznanju. Kakva je bila vaša prva reakcija, vas kao dramske sekcije koja djeluje u zajedništvu, kada ste saznali da ste upravo vi volonterski tim godine? Pa prije svega bili smo zahvalni na tome što je naš trud prepoznat i to nam je definitivno bila jedna velika motivacija da nastavimo dalje s ovakvim aktivnostima, a isto tako vjerujemo da ćemo na taj način možda doprijeti do ostalih koji su zainteresirani za naš rad i za djelovanje u Crvenom križu da nam se pridruže, jer osjećaji koji su nas ispunjavali tijekom predstave kao i kad smo saznali da smo postali volonterski tim godine su stvarno nešto neprocjenjivo i baš zato bih pozvao svakoga tko je zainteresiran da se time počne baviti. A evo, čuli smo i u prilogu da ste vrlo aktivni. Prošle godine ste prikupili gotovo 600 volonterskih sati, predstavu Božićna čarolija koju si ti spomenuo, izveli ste 30 puta na 30 lokacija. Kako to sve uspijevate? Kako se uspijevate uskladiti svoje rasporede međusobno i imati vremena za sve?
Pa prošla godina je bila specifična po tome što nam je bio rekordan broj predstava, a u to vrijeme je i počela polako se stvarati pandemija koronavirusa, zbog koje ove godine i moramo malo prilagoditi taj sustav. No u ono vrijeme je bilo vrlo nezgodno balansirati neke obveze s Crvenim križem, no kad se sve dobro isplanira, kad se sve dobro napravi raspored, onda se uvijek može napraviti sve dobro i može se napraviti više stvari odjednom. Tako da mislim da je prije svega bitno planiranje, a da sve ostalo proizlazi iz toga i da je predanost najvažnija vrlina koja je čovjeku tu potrebna. Da, to je zapravo jako dobro rečeno. Kakva je ova godina za Klub mladih i za dramsku sekciju? Što ste ove godine radili? Bila je svima drugačija, svima neobična, mnogo toga je bilo otkazano, nije bilo proba. Kako ste vi djelovali? Vjerujem da je u ovo vrijeme najvažnije da promičemo te vrijednosti koje smo na Klubu mladih do sad promicali, no s obzirom na situaciju moramo se prilagoditi mjerama, moramo se prilagoditi svemu što nas okružuje i baš zato smo napravili ove godine jednu preinaku da uspijemo i dalje izvesti našu predstavu, a da pritom se pridržavamo svih epidemioloških mjera. I to smo odlučili izvesti na način da ćemo našu predstavu snimiti i na taj način ju proslijediti svim vrtićima koji su zainteresirani i koji bi mogli uživati u ovoj predstavi te ostalim ustanovama u kojima bi ona dobro došla. Jer na taj način želimo i dalje promicati ove vrijednosti koje smo do sad promicali bez da pritom kršimo neke epidemiološke mjere. A osim toga možda uspijemo i ubaciti nešto novo kao na primjer neke specijalne efekte da to bude zgodnije. Naravno onda ćemo... I djeci veselije. Da, definitivno, da. A isto tako će tu biti manje gafova koji su isto određeni šarm kada uživo to možemo izvesti i naravno da onda na godinu ili kad se već stvari smire, da ćemo moći to izvesti na način kako smo do sad izvodili i nadamo se da ćemo opet imati rekordan broj sati kao i rekordan broj predstava. A time i pokazujete da ne stajete, da nema, da se uvijek mora nešto raditi, da treba ići naprijed, treba se truditi i misliti jedni na druge, moramo misliti. Upravo tako, pogotovo u ovakvim vremenima kao što sam spomenuo, jer sad je najvažnije da budemo humani jedni prema drugima, da imamo razumijevanje jedni za druge i da možemo poslušati. To je možda najbitnije, jer ako sad već ne možemo biti jedni s drugima, moramo se snalaziti na načine na koje je to dostupno, a kad se malo istraži, kad se malo angažiramo u svemu tome, vidjet ćemo koliko zapravo ima načina da budemo jedni s drugima, čak i kada fizički to nije slučaj. Da, pogotovo u ovo vrijeme sad stiže nam Božića, mi smo sve udaljeni, nema događanja, moramo se paziti. Dobro, možemo uživati u ukrasima, grad je ipak prelijep, kao i mnogi drugi gradovi, ali opet moramo samo iz svojih domova uživati. Točno tako, no s druge strane, kada se ova situacija završi, kada bude gotovo, kad se opet budemo mogli nalaziti jedni s drugima, vjerujem da će cijeli narod biti znatno zahvalniji na svemu tome i da će baš zbog toga možda godina kada sve ovo završi biti puno ljepša i da ćemo moći bolje uživati onim stvarima u kojima trenutno ne možemo, ali onda hoćemo. Sljedeća godina se bliži. Nadamo se da neće biti korone i u njoj. Imate li kakvih planova za sljedeću godinu? A ove godine smo također imali različite planove koje smo morali prilagođavati zbog određenih situacija, naravno između ostalog i koronavirusa, no planiramo ih prenijeti za sljedeću godinu. Naravno, ako bude moguće, ponovno bismo sudjelovali u vježbama civilne zaštite, u organizaciji Državne uprave za zaštitu i spašavanje, različitim edukacijama koje radimo po srednjim školama, osnovnim školama i drugim institucijama gdje naše znanje, naše vrline mogu pomoći drugima, promovirati tako neke vrijednosti. A isto tako, ovisno o situaciji, ako se pojave nekakve stvari gdje trebamo djelovati, ako se pojave neke prilike da smislimo nešto novo, naravno da ćemo se uključiti. I to je što se tiče ove ovlasti Kluba mladih. Gradsko društvo Crvenog križa Vinkovci općenito djeluje na jednom puno širem spektru i pritom se pokrivaju gotovo sva područja socijalnog djelovanja. Jasno, mora biti podijeljeno, zadaci moraju biti podijeljeni svima, tako da se sve može obaviti. Upravo tako. I evo za kraj, znamo da volontirati ne može svatko, barem ne u takvoj mjeri poput vas. I ponekad je iznimno teško emocionalno se davati. Nailazite na teške situacije, teške slučajeve, možda tužne, možda sretne, sve je to različito. Što to tebe vuče volontiranju? Osobno imam jedan cilj na umu kojeg se uvijek prisjetim ako osjetim da možda nemam vremena, a to je da pomognem društvu oko sebe, čime ću i sam sebi pomoći, jer ja znam koliko se ispunjeno osjećam kada uspijem nekom izmamiti osmijeh na lice. A isto tako, to je najvažnije da imamo podršku od ostalih, naravno imamo podršku od naših obitelji prije svega,
podršku od naših kolega, suradnika, a isto tako od publike koja je usmjerena predstava ili bilo koja druga aktivnost koju izvršavamo, jer bez toga ne bi bilo moguće predati se u potpunosti takvim aktivnostima. I baš zato predanost i uvijek treba imati u vidu taj cilj koji si sami postavimo. To može biti bilo šta, no naravno to ovisi o pojedincu i zato vjerujemo da svatko u sebi može pronaći jednu iskru koja će ga voditi dalje da postigne ono što želi. I da čini za druge dobre stvari poput vas. Definitivno. Ja se nadam da ćeš ostati tako divan mladić kao što si sad. A ja ću se potruditi da tako ostane. Hvala ti jako na razgovoru. Hvala vama. A mi vas sada vodimo u Županju. Tamo je grad u božićnom duhu. Pa idemo pogledati kako to izgleda. Ovako je to izgledalo prošle godine prigodom paljenja prve svijeće na adventskom vijencu, odnosno paljenja, kako su ga nazvali Županjci, božićnog neba. Danas slika jednaka kao i u svim gradovima, grad okićen, ali bez adventskih kućica i zanimljivih sadržaja koje su sugrađanima nudile gradske udruge. Ali zato su se iz gradske uprave dosjetili i omogućit će svojim sugrađanima adventiranje. Ovdje u gradskom parku, ali ne samo tu. I ovdje u središtu grada, ali i na drugim gradskim frekventnim mjestima. Uvjereni su kako će ovaj Snjegović uvijek imati društvo. A to da će se djeca poželjeti s njim fotografirati, vjerujemo da će biti neizbježno. Tko zna, možda i oni stariji sugrađani, jer blještavilo lampica u svima nama probudi dijete. Večeras će naš park zasjati sa bezbroj lampica, sa popratnim isto svjetlećim ukrasima, Snjegović, vila, svašta nešto očekuje naše posjetitelje. Ja vjerujem da će im biti lijepo prošetati. Sljedeće odredište u adventiranju vjerujemo da će im biti središnji gradski trg na kojem se ove godine neće čuti božićne pjesme, no zahvaljujući dosjetljivosti učenika glazbene škole, središnja jelka bit će okićena s notnim sustavom i tako Županjcima pjevušiti neku od božićnih pjesama. Sanjati je dozvoljeno svima, a uz lampice je to još lakše, zar ne? Ove godine su oni nam predstavili svoju ideju da sudjeluju u izradi ukrasa i mi smo to jako rado prihvatili i vjerujem da će to biti prekrasno. Oni će nam donijeti pjesmu u nekom drugom obliku ove godine. Građani su posljednje pripreme za adventiranje pomno pratili, ali i komentirali. Uvijek bude lijepo uređeno i onako nema naroda i malo će popuniti da ljepše izgleda, da malo dobijemo volje. Za život. Lijepo je, kud god pogledaš, lijepo je. Adventiranje nije jedina novina u gradu na Savi. Prvi puta ove godine u gradskoj upravi raspisali su natječaj za najljepše adventsko uređenje okućnice, obiteljske kuće, balkona stana i izloga poslovnog prostora na području grada Županje. Novčane nagrade najboljima dodijeljene će biti na osnovu vizualnog izgleda, odnosno koncepcije rješenja, kreativnosti i originalnosti. Ja sam se malo i prošetala i provozala našim gradom i stvarno već sad ima prekrasnih okućnica. Ja se nadam da će interes biti velik jer to će nam svima uljepšati na neki način ove blagdane. A one koje povjerenstvo izabere kao pobjednike i lisnicu, jer su za najmaštovitije pripremljene novčane nagrade u iznosu od 500 do 1500 kuna. Evo, mi pozivamo sve naše građane grada Županje da se uključe, da svi zajedno upalimo svjetlo u ovaj naš grad. A da bi ga upalili, sve pojedinosti oko natječaja mogu se pronaći na stranicama grada Županje. Prijave se primaju svakodnevno. Ostajemo u blagdanskom raspoloženju. S nama su članice udruge Vrijedne ruke s kojima ćemo razgovarati o radu njihove udruge, o brojnim aktivnostima kojima se one bave i o tome što sve izrađuju. Brojne rukotvorine, a među kojima su naravno i božićni ukrasi. Dobro nam došle. Hvala vam lijepo. Hvala. Na pozivu. Udruga Vrijedne ruke sljedeće će godine napuniti 10 godina djelovanja i svog postojanja. Dovoljno je to vremena da se možete pohvaliti brojnim aktivnostima, brojnim rukotvorinama. Što to sve udruga radi? Pa je ovako. Sretna sam što mogu reći da smo u 10 godina u kontinuiteti održali naš osnovni cilj, a to je očuvanje baštine. I to u onom segmentu koje najčešće podržavaju žene, vrijedne žene, našeg kraja kao i drugih krajeva, koje su sav svoj posao stotinama godina očuvale tradiciju ručnog rada.
Mi smo nasljednice koje smo imale priliku i čast da u stvari se rodimo u jednom ovakvom okruženju ili da dosedujemo u okruženje koje njeguje bezbroj različitih ručnih radova. Mi smo ovdje donijeli nekoliko primjeraka od nekoliko vrsta koje radimo, jer je nemoguće staviti stoti dio danas ovdje onoga što se napravilo. Da to ne bi sve moglo stati ovdje. Sigurno ne bi moglo stati. Pa smo evo, ako mogu reći u nekako ovo adventsko vrijeme, vam donijeli nekoliko ukrasa koje smo radili za bor, kao što su naše zvijezdice, naši tabletići, naše kuglice, anđeli. Ali tehnike koje evo sad ovdje možemo vidjeti su heklanje, čunčanje, šlinganje, pletenje ili štrikanje. Pa evo imamo tu još vez križićima, pa su tu motivi. Pa evo imamo tu jedan stolnjak, pa tu su gombice, znači jedan vijenac za vrata od gombica. Radovi sa šuškom i pa evo imamo čak tu i maskice koje su rađene za ovo naše vrijeme nezgodno u kojem se nalazimo. Evo ovdje imamo jednog soba izrađenog tehnikom motanja papira oko žice. Evo. A kako to sve stignete? Koliko vas je u udruzi? Koliko je članova? Koliko je aktivnih članova? U udruzi nas je oko 30-ak, aktivnih sad baš u Vinkovcima oko 25. Dio se odselio, ali oni dalje aktivno rade. Znači, imamo naše članice na Lošinju, u Zagrebu, u Bosni i tako. Rade li svi sve ili ste zaduženi za neke određene tehnike, za neke određene običaje, za nešto? Evo ovako, članice međusobno jedno drugu podučavaju. A kada dođemo do nečega što bi željeli saznati, a nemamo neku kao izvor informacije unutar nas, mi onda pozovemo osobu sa strane. Zato smo organizirali jedno cjelodnevno druženje sa posudionicom Narodnih nošnji iz Zagreba koji su animirali dio svojih edukatora. Oni su bili za rad s vilom, za motive, za tkanje, nastavljanje tkaločkog stana i za tkanje i ne mogu se sjetiti koji je još bio četvrti, a ostali edukatori su bile naše žene. I tada smo radili 9 tehnika ručnog rada. Tako da u toj priči mi smo otvoreni prema raznim subjektima. Kad smo bili u Travniku, učili smo od žena iz Srebrenice, koje su majstorice za vunu, učili smo od žena iz Zenice i od žena iz Travnika. A održavate li radionice na kojima mogu sudjelovati oni koji nisu vaši članovi? Mogu da, naučiti možda nešto od ovoga? Znači, mi svake srijede održavamo radionice. Naravno, u ovo sad vrijeme korone, kad nas ovako, koja nas se sputava u tom našem druženju, ali ne sputava u radu. Znači, žene rade i kod kuće isto tako kao i da, smo zajedno. Samo nam nedostaje taj osjećaj zajedništva, razmjenjivanja informacija koje što napravio i tako dalje. Da, ono što sad u manjoj mjeri možete. U jednakoj mjeri. Evo vidimo i gospođa Lidija nam nešto radi. Što to gospođa Lidija radi? Hoćete nam objasniti vi možda, gospođo Bredić? Gospođa Lidija je inače majstorica od šuške, što znači da između ostalog ona je napravila ove ovdje betleheme koje nisam spomenula namjerno jer oni su dio koji se prezentira. Znači, sve ove betleheme koje vidite radila je ona i ove ukrase od šuške. Ona, osim što radi ostale vrste ručnog rada, ona je osoba koja se puno bavi, povezuje različite tehnike iz različitih krajeva i ne preže od toga da bude inovativna, a da se istovremeno drži tradicije. Tako da su ovdje tradicijski motivi. Vrlo u velikom broju dijelova su tradicijski i sirovine, ali evo recimo ovo nije rad iz našeg kraja, ali odlično dođe kao jedan simbol zime i snijega kojeg smo nekad željni, već i sama ova vuna koja ovako iskri, znači dolazi negdje iz sjevernih krajeva
i to je jedan sup kojeg je isto tako Lidija pravila. Da, vi kombinirate znači i suvremene nekakve tehnike, metode, koristite sve što možete da biste izradili. Mi radimo i mnoge stvari koje danas nismo donijeli, jer ih ne smatramo tradicionalnim. Znači, ne znam, od različite priče, dekupaža ili nekih drugih tehnika koje koristimo i koje znamo raditi, danas nismo donijeli jer nemaju toliko veze s našom tradicijom, pa smo ih ostali vani. Ali zato smo donijeli nekoliko kuglica, ako možete vidjeti ovdje, znači ako može kamera snimiti, koje su rađene na stiroporu, ali tehnikom utiskivanja svilenih dijelova krpica i koje onda kao takve su dodatno ukrašene. I evo, htjeli smo još ovo adventsko doba spomenuti jedan od bitnih dana, a to je dan Svete Lucije. On se posebno štuje na sjeveru, jer evo, držim jedan sjeverni ovaj element. I evo tu je Sveta Lucija koja se posebno štuje u Švedskoj i na taj dan se sije žito. Pa smo nekako i tu priču donijeli da kažemo da je to neko jedno vrijeme radosnog iščekivanja. Da, u naš studiju donijeli zapravo mali komadić tradicije i to u vrijeme Božića. Jedan običaj. Gotovo, da, tako ovo vrijeme adventa najbolje razumije svaka žena koja je postala majka. Znači, to je jedno radosno iščekivanje trenutka koji treba da obraduje cijelu obitelj ili cijeli svijet, kako god želite, je za nas isto tako poseban i mi se kao žene posebno za njega pripremamo, od uređenja kuća do pripremanja posebnih kolača, malo je rano još za kolače da vas počastimo. A jedan od starijih oblika komunikacije su svakako i čestitke. Pa evo, naša jedna članica Vesna je radila ove čestitke Djeda Božićnjaka, znači to je sve minuciozni rad, križićima na panami ili na leakrilu, svejedno, znači koje evo simboliziraju najljepše želje koje upućujemo svojim dragima, pogotovo onima koje su dali. Te su se, nažalost, običaji su se dosta izgubili u današnje vrijeme. Ali evo, mi se trudimo da nam oni zažive. Da ih očuvate, da se ne zaboravi. Da. Isto tako kao što nam je snijeg, praktično prošle godine ga nismo imali, mislim, ni jednom. Pa mi evo kroz te pahuljice, ovo su urađene pahuljice tehnikom motiva i radila ih je naša Slavica Dujmović, prekrasan jedan uradak i to je na neki način i najava našeg projekta za sljedeću godinu u kojem ćemo raditi motive kao prilika da se educiramo i mi koji to još ne znamo, iako puno žena to zna, da se educiraju naše sugrađanke i da to predstavimo diljem Hrvatske i u inozemstvu. Vidim da imate i zanimljive maske, pomalo su božićne, pomalo su tradicionalne. Sve u ovom trenu u duhu Božića. Pa evo, u ovom trenutku imamo situaciju da smo prisiljeni da funkcioniramo na način na koji nismo naučili. Da se lišimo nekih nama vrlo dragih običaja kao što su grljenja, prisnosti i tako dalje. Velikih proslava. I druženja na način na koji smo to mi naučili. Ali evo, ove naše maske sa malo božićnim, a malo nekim drugim motivima su tu da pokažemo da u stvari mi možemo svaki dan nositi svoju tradiciju. Znači, mi smo danas obavezni na poslu nositi maske. Ovo je jedna kombinacija heklanja. Ovo je, recimo, Toledo i vez. To je bila tema prošle godine. Ovo je, recimo, vez sa malim borićem. Tako ima i gospođa Lidija, ili tako? Da, ona ima sa ovim kolicima, sa onicama. A ovo je maska koja je rađena s apliciranjem. I jednostavno to je način koji nas je prisilio da proširimo svoj djelokrug rada. Nije bilo prvobitno zamišljeno kao tako. Evo, vidim, mnogo toga znate izraditi. Baš u ovo vrijeme blagdana kada moramo naći način da se nekako zabavimo, da budemo kreativni, da sačuvamo svoje mentalno zdravlje. O tome smo pričali, recimo, s prvim gostom. Ovo je, ja bih rekla, zaista dobar način. Uzeti si nešto kreativno, nešto naučiti. Nešto izraditi, riješiti se stresa i napraviti nešto dobro za sebe. Pa to je idealno i vrijeme i način za sve ovo što ste vi naveli, ali je još, ja bih dodala nešto o tome, ako smo, a to je da smo mi naučili i običajno pravo nam nalaže da se za to vrijeme blagdana darujemo. Mislim da su mnogi ovdje vidjeli nekakvu inspiraciju da kroz
onaj svoj rad poklone nešto što se ne može kupiti ni u jednom centru. Smatram da se na taj način darivanjem nekog svog likera u nekoj bočici koju ste napravili sami ili koju ste ukrasili nekim znakovima ili da li bojanjem, da li nečim drugim, da u stvari možete učiniti radosnom sebe u vrijeme stvaranja, sebe u vrijeme darivanja i osobu koja će tu taj vaš poklon koristiti, nositi ili nešto slično u nekom periodu koji slijedi. A uvijek je dobro nešto novo napraviti za nekoga drugog, zar ne? Pa to je, radost darivanja je neizbjedna. Radost darivanja je veća od radosti primanja. Definitivno. Što biste preporučili onima koji nisu sigurni da to mogu recimo sami probati, da se ne žele okušati, da se možda boje doći na neku od radionica koju pripremate? Pa mi jedva čekamo da ovo zatvaranje, kako ga popularno na engleskom zovu, nećemo reći kako iz principa, znači mi jedva čekamo da se ta vrata ponovo otvore i da mi možemo funkcionirati sa maskicama ili bez njih i da možemo jednostavno tu radost stvaranja podijeliti kako unutar udruge, tako i sa drugim članicama. Za žene ili za muškarce svejedno, oblik stvaralaštva, znači bilo kakav rad koji za posljedicu ima nešto što ste stvorili, tu ne izostavljam iz toga intelektualna djela, da se razumijemo, stvaralaštvo glazbeno ili bilo kako druge vrste, slikarstvo ili tako dalje, nebitno, ali je bitno da u stvari segment dana, segment noći, vremenski, u tom segmentu svoju maštu pretvorite u djelo. Jako lijepo. To je najkvalitetniji način da iskoristite svoje vrijeme, da stvorite nešto što je opipljivo. Opet kažem, to može biti tekst, to može biti slika, to uopće nije bitno o čem se radi. To može biti nešto u garaži, to može biti nešto od gline, to može biti... Može čak biti samo riječ. Može biti samo i riječ. Ali na taj način mi potvrđujemo sebe i na taj način osjećamo vlastito zadovoljstvo, ali dobijemo na neki način i potvrdu okoline. Mi tada vrijedimo više, stvorili smo dodatnu vrijednost iz onoga što posjedujemo u sebi. Ako malo pogledate ove, ono s čim smo mi okruženi, vidjet ćete da je tu investicija posljednja. Jasno, da. Da je ovdje jako puno iskorišteno materijala koji mi imamo u vlastitoj kući ili oko sebe. Da to ne zahtjeva puno novca, ali zahtjeva puno ljubavi. A ono što se pamti, bez obzira da li darivali vi to nekom malom djetetu, je onaj osjećaj koji ostane tu unutra u nama kad nešto dobijemo ili kad nešto damo što smo stvorili. Da. Evo, gospođa Lidija je završila. Gospođa Lidija, što ste nam to radili? Evo, napravila sam jednu kao majku sa djetetom. To iziskuje zaista jedan pipljavi rad. Onda jednoga anđela. Čujte, to je upravo ona duhovnost koja je gospođa Željka rekla. Ono što imate unutra, to ispoljavate prema van. I evo, tako su nastale jedne male figurice koje su toliko dražesne i vječne su. Ali u svakoj ima ona duhovna ljubav prema njima i prema onome kome se dariva. Da, a koliko vam treba za jednu takvu? Meni sad to izgleda nemoguće da bih ja to znala napraviti, ali evo, koliko vam treba? Koliko vam je trebalo da naučite izraditi jednu takvu lutkicu? Znate što, tu nema nauke, to je jednostavno duhovnost. Kad čovjek želi nešto da stvori, onda to ide samo iz njega. A koliko mi treba, to opet ovisi o raspoloženju. Znate, nekad je čovjek raspoložen, nekad je tužan, nekad je vesel, nekad je užurban, a nekad mu uopće ne ide. Ali uglavnom, kad ste duhovno spremni da stvarate nešto, onda zaista stvorite nešto. I je li to teško? Pa ne, to zaista nije teško. Onaj koji iz duše nešto ispoljava prema van, njemu je to sve lako. I biste li preporučili našim gledateljima da probaju? U svakom slučaju, idite u prirodu, rabite prirodu, pogledajte ovo. Ovo vam je obično lišće koje sam ja nabrala na ulici, složila jedan cvijet, unutra stavila malo čili paprike. I čujte, ovako je interesantan. Možda samo meni, a možda i nekome drugom. Da, ukusi se razlikuju, to je to. Hvala vam na razgovoru, s ovim vašim lijepim porukama i
divnim radovima završit ćemo emisiju. Hvala vam. Hvala vama i svim gledateljima i evo, želimo ugodno iščekivanje našeg Božića i da ga dočekaju svi u zdravlju i da što prije dođe vrijeme da skinemo maske. Mislim da, da svi imamo jednake želje. Tako je. Hvala vam. Hvala lijepo vama. Dragi gledatelji, nadam se da ste uživali jednako kao i mi u današnjoj emisiji. Ponovno se vidimo sljedeći tjedan. Doviđenja.